Vrtića dječje kirurgije i urologije, zatim doktor znanosti Davor Tomić, koji je predstavnik klinike za urologiju, i profesor doktor Ivan Čavar, dekan medicinskog fakulteta, koji je ujedno i suorganizator. To što je u početku bio jedan mali početak, se na kraju razvio jedan simpozij u koji dolaze, ja sad ne govorim o sebi, nego govorim o doktoru Brake, gospođi Gobe, Maksu Šteru, ljudi koji su stvarno liječenje te malformacije kod djece svjetski promijenili. I za nas sve koje dolazimo ovdje, to je jedna fantastična situacija da možemo s tim ljudima te operacije raditi i učiti i to nositi u svoje zemlje u kojima mi isto onda djelujemo na liječenje te vrlo česte malformacije. Na jedno od 300 porođaja dolazi takvo dijete na svijet sa manje ili više izraženom hipospadijom koje mogu biti sudbonosno neugodne za nosioca te bolesti i to je ono što se ovdje sad stvarno na jedan najjednostavne i jako komplicirane operacije rade i to ostaje kao vrijednost ovdje i ostaće i dalje. Znači mi smo samo kroz simpozije iz dječje urologije i kirurgije napravili oko 150 operacija kompliciranih hipospadija, zahvaljujući ovim ljudima koji zapravo su već postali dijelom Mostarci jer godinama dolaze i nekako smo ponosni na sve ono što se događalo u to vrijeme. Evo ja koristim priliku u ime naše bolnice kroz Darka se zahvaliti svima njima koji dolaze ovdje godinama i uče naše mlade doktore. Medicinski fakultet je ponosan da može biti suorganizator u jednog ovakvog velikog simpozija koji slobodno mogu reći je postao brend ili simbol sveučilišne kliničke bolnice u Mostaru, ali isto tako i medicinskog fakulteta. Na ovaj simpoziji već dugi niz godina dolaze vrhunski predavači, vrhunski stručnjaci, od kojih se doista ima što naučiti i ovo je jedan od najjačih simpozija u jugoistočnoj Europi iz područja dječje kirurgije i urologije, a vjerujem i šire,